Kvarner se i u prosincu pokazao kao poželjna destinacija, kako za strane, tako i za domaće goste. Odmor koji je započeo novogodišnjim vikendom, mnogi su produžili i na prve dane siječnja. Inače smo došli za novu godinu u Fužine. Danas smo došli tu jer gore nema snijega i danas je lijepi dan za šetnju. Kako je bilo? Lijepo. Lijepo. Obišli smo cijeli Gorski kotar, a danas smo evo tu. Ovdje smo 4 dana, došli smo iz Austrije, zato jer je vrijeme ovdje ljepše nego u Austriji, malo toplije. Vrlo je lijepo, već 2 dana obilazimo grad, jako lijepo. Samo za vrijeme božićnih i novogodišnjih praznika na Kvarneru je ostvareno oko 70.000 noćenja, većinom u hotelima i hostelima, dok je kroz godinu čak polovica noćenja ostvarena u privatnom smještaju. Ono što je interesantno za naše područje je da je porast ostvaren u smještaju sa 5 zvjezdica, tako je u privatnom smještaju sa 5 zvjezdica ostvareno cirka 44-45% više noćenja i jednako tako u kampovima i hotelima oko 8%. Godinu je Kvarner završio sa 8% više dolazaka i 9% više noćenja nego 2016. Kao turistički rekordnu 2017. godinu pamtit će i Rijeka. Imamo 17% više dolazaka i 28% više noćenja. Imamo već najave za međunarodnu kanalsku porku, za grupe gostiju koje nam dolaze, no naravno isto ostatak predsezone, imamo odlične najave, budući se radi o turističkim proizvodima koji su gostima izuzetno interesantni. Enogastronomija, kulturni turizam. Prema najavama agencija, hoteljera i tur operatora, i cijeli Kvarner očekuje također vrlo dobra predsezona. Upravo to je i cilj, popuniti period izvan glavne turističke sezone, što je u godini iza nas turističkim djelatnicima pošlo za rukom, s obzirom da je predsezona donijela oko 20% više noćenja u odnosu na prethodnu godinu.